Nema sumnje da Mađari i Bečani tjeraju taj klatež u Dunav, šibaju te drske fukare, gladuše, desperadoše, čopor ništarija, bitange, skitnice, hrvatsko blato, podle kmetove. Te bijedne pustolove izbljuvala je njihova prezasićena zemlja. Trebalo bi ih potopiti u Dunav i zbrisati s lica zemlje. Ovako je o Hrvatima, odnosno o hrvatskim vojnicima bana Josipa Jelačića, koji su opsjedali revolucionarni Beč, pisao ideolog komunizma Karl Marx u svojim Novim Rajnskim novinama 5. studenog 1848. Nakon što su porazili Mađare kod Švehata, Marx je zaključio: Česi su psi, a Hrvati šljam. A nakon ulaska bana Jelačića u Beč izjavio je: U Beču su Hrvati, Panduri, Česi, Serešanci i slično smeće ugušili germansku slobodu. Postoje i druge izjave Marksa koje upućuju na njegovu netrpeljivost prema Slavenima te kroatofobiju. Ovako oštre riječi ne potječu ni iz kakve znanosti ni osobnih iskustava, nego su posljedica Marksova površnog poznavanja nacionalnih borba u Habsburškoj monarhiji te u njegovu davanju apsolutnog primata klasnoga nad nacionalnim. Međutim, u dopisivanju s Engelsom i osobnim iskazima nerijetko je izražavao prezir prema po njima nepovijesnim narodima, Česima, Hrvatima, Srbima, te također neeuropskim narodima poput alžirskih Arapa ili Meksikanaca, za koje je držao da su po naravi društveno reakcionarni, da nemaju revolucionarni potencijal, te da će stoga nestati s povijesne pozornice. I vjerojatno bi Marksove riječi ostale samo mrtvo slovo na papiru da nisu izravno utjecale na događanja u Hrvatskoj poslije Drugog svjetskog rata. Naime, manje je poznato da su komunističke vlasti, upravo vjerno slijedeći Marksovu ideologiju i njegove riječi, u noći u srpnju 1947. dale razmontirati i ukloniti spomenik bana Jelačića s glavnog zagrebačkog trga.